Bok ljudi i dobrodošli na moj kanal. Danas ću vam napraviti kratak tutorial kako napraviti zaštitnika u Minecraftu, to je tjelohranitelja. Napravit ćemo dva, pa ću vam pokazati. Evo, ćemo kreati. Ovdje je noć, pa ajmo samo uzeti krevet. Da spavamo. Samo da dođe dan. Evo ga. Kao prvo, za prvog tjelohranitelja, puno jačeg, će vam trebati, da nađemo iron, block of iron će vam trebati. Napravite ovako u obliku slova. Izmete bundevu i gori stavite. Evo vidite, sad vam je napravljen tjelohranitelj koji je jači. Eno drugi tamo, to sam malo prije napravio. Evo sad sam Wolf. Evo pogledajte ova sada. Evo vidite kako, vidite on traži zombija ili nešto, pa krene prema njemu i ubije ga. Evo ovo je prvi zaštitnik. Drugi zaštitnik vam je, uzmete Wolf. Stavite ga ovako. Uzmete Vuka, ne Wolf. Dobro isto. Uzmete ovako i stisnete Tame. Ovako stiskate par puta na brzinu i ostavite ovako. Uzmete meso i onda stisnete sit stand ovako. Stiskate stalno sit stand da ga nahranite i onda stisnete stand i sada sam slijedi. Gledajte ovo sad. Vidite sad ovo. Udrem ovog Vuka. Ide moj pas. Vidite kako ga napada. Vidite. Evo ga, ovo je moj pas zaštitnik. I eto, to je bio jedan kratak tutorial kako napraviti zaštitnika i hvala i do sljedećeg videa.